je riječ postala naš svijet, da odnetaknu te djevice prije tijelu, da postane naš spasitelj i pravorođeni brat. Nam u svemu sličan osim grijehu. U Kristu si nam dao vrhovni uzor svetosti. Zato ga štuje kao dijete i to ga okolije si promatra kao slobošno mejače, hvaljamo se kao svemogućem Bogu. Promatrajući njegovo lice, otkrijemo izraz tvoje dobrote, dok iz njegova usta pije riječ života, tvoju mudrošću se napunja. Dok iz straže dubine njegova srca, sama se zagrijava ognjem duha, što ga je on za novorođenje izlio. Po divnoj se odnici svoje ljubavi njemu pridružuje blažnu djevicu da bude roditeljica i družica svoga sina. I tako postane pravnik i uzor crkve, a svima nama bude majka i odvjetnica. Ona je nova žena koja je propravila ono što je stara Eva propastila. Ona je uzvišena kći Siona koja je svoj mureći vapaj sjedinila s uzdasna patrijarha i srcem primila onoga kojega je stari Izrael štekivao. Ona je siromašna i ponizna službenica iz koje je proizašlo sunce pravde, sin tvoj, gospodin naš Isus Hrist. Oče sveti, ponizno te molimo, da ovi tvoji vjernici, koji nabaviše u sliku blažnog srca Marije, gospod anđela, trajno budu pod njezinom zaštitom i u srce utisnu lik što ga očima promatraju, neka im vjera bude nepokolebljiva, a upanje čvrsto, i ljubav hitra, a poniznost iskrena. Daje u bolima snagu, u siromaštvu dostojanstvo, u protivštinama podnošljivost, u uspjesima zajedništvo, neka budu graditelji mira i vršitelji pravednosti. Nek putuju svijetom ljubavi prema tebi, braći, dok ne stignu kraj, tajni grad, gdje nas blažena djevica majka zagovara i pristala kraj kraljica u Kristu gospodinu našima. Amen. Bog, Otac, što čini milosrdna djela, nek bude prisutan u ovom domu molitve,